Dobar dan svima, hvala organizatorima, posebno hvala doktoru Osmanagiću, našem prijatelju Semiru. Neko je danas spomenuo već na predavanju da smo mi biće pokreta, ali tako? Pa vas molim da ustanete. Dobro, odradit ćemo jednu jednostavnu vježbicu, vi ćete slušati moje upute i postupati. Upute su jednostavne, kad kažem hodaj, vi jednostavno hodate na mjestu. Kad kažem stani, vi stanete, kad kažem pljesni, vi pljesnete, kad kažem park, vi kažete ravne 2. Može? Spremni? Hodaj. Stani. Park. Pljesni. Pljesni, hodaj, stani, ravne, park, ravne 2, pljesni. Dobro nam ide, super. Sad ćemo nastaviti vježbicu, ali tu nam treba ipak poveznica mentalnog dijela i tjelesnog dijela. Znači, zamijenit ćemo prve dvije upute. Kad kažem hodaj, vi ćete stat. Kad kažem stani, vi ćete hodat na mjestu. A promijenit ćemo treću i četvrtu uputu. Kad kažem pljesni, vi ćete samo poskočiti malo. A kad kažem park, ne. Kad kažem ravne 2, vi ćete reći juhu. Može, smo zapamtili? Da vidimo. Stani. Hodaj. Pljesni. Ravne. Stani. Stani. Hodaj. Pljesni. Pljesni, stani, hodaj, ravne, ravne. Hvala lijepo. Centar za cjeloživotno učenje u prirodi, Igor, smješten u selu Marindvor. Za Marindvor volim reći najljepše selo na svijetu za mene. Katarina, molim te dođi, s obzirom da priča centra je naša zajednička priča, pa ćemo mi ovu i prezentaciju, odnosno ovo druženje s vama zajedno i odraditi. Zašto cjeloživotno učenje? Cjeloživotno učenje ima 4 osnovna i međusobno povezana cilja, a to su zadovoljstvo pojedinca i osobni razvoj, društvena uključenost, aktivno građanstvo i zapošljivost. A djelovanje, jasno da priča djelovanja treba biti u našem centru povezana sa aktivnostima. Danas smo već spominjali koliko često smo u situaciji da trebamo puno i dugo sjediti. Ono što njegujemo u našem centru, da svaku edukaciju, svaki trening, svako druženje, kako god možemo, da povežemo sa pokretom. U prirodi, naš se centar uistinu nalazi u prirodi. Kako je naš centar nastao? 20-ak i nešto godina unatrag, Katarina i ja kad smo već ofirali, jel tako, zagledavali se, ispitivali jedno drugo što voli, što ne voli i tako, razmišljali smo o nekom životu u prirodi, životu koji će biti ispunjen
ljubavlju. To je inače riječ koju obožavamo, ljubav. Ljubav je početak, sredina i kraj, sadašnjost, što god hoćemo opisati, ljubav je riječ koju možemo koristiti. I tako u tim nekim našim snovima mi smo tada već razmišljali o nekom mjestu gdje ćemo živjeti, gdje ćemo raditi s ljudima, gdje ćemo dijeliti naša iskustva, biti podrška, biti učenici, a ponekad i ulozi predavača i jednostavno živjeti tu neku priču prirode, ljubavi, zajedništva. Spominjali smo spomenuto je u našoj misiji razvoj lokalne zajednice. Nama je jako bitno bilo kad smo došli u selo Marindvor, tamo se nismo rodili, taj kontakt sa našom zajednicom, lokalnom zajednicom. I onda vam je otprilike priča ovako izgledala, to su nam naši susjedi ispričali tek nakon koliko? 2 godine. Nakon 2 godine došla 2 luda profesora na selo živjeti. I oni su nama davali maksimalno 6 mjeseci, jer su oni vidjeli da smo mi ozbiljno zasukali rukave, da mi radimo naš vrt, da mi se bavimo i poljoprivredom, naravno ekološkom poljoprivredom, da smo zainteresirani za selo, da gdje god putujemo po svijetu govorimo ono što u srcu osjećamo, volim Marindvor, tu priču Marindvora, tradicije i tako sve proučavajući i radeći, proučavajući oni nas i mi njih, mi smo stvorili jedan prekrasan odnos na način da smo mi najviše svojim primjerom pokazivali kako živimo. Uopće nismo razgovarali, ubjeđivali nekog u ovo ili u ono, nego svojim primjerom kako se može raditi vrt, kako se mogu uzgojiti paprike, rajčice, što god već, na potpuno prirodan i ekološki način. Onda su oni onako stidljivo u početku počeli dolaziti do nas, pa jel to moguće, pa kako mi nemamo, a vi imate, pa onda ona priča bioraznolikosti, prijatelja, biljaka, šta s čim ide i negdje onako dobar dio njih je prestao ili smanjio korištenje tih nekih pesticida i čega već, vidjeli su da se može i na prirodan način, onako kako su naše bake i didovi radili. Katarina i ja volimo putovati, putovali smo po svijetu, Peru, Indija, Nepal, gdje već obilazili svijeta mjesta, susretali svete ljude, kupali se, bili blagoslovljeni u energijama tih mjesta i ono što smo oboje u srcu poželjeli i ono što i živimo i radimo, hoćemo isto tako i u Marindvoru stvoriti jednu priču, odnosno već ju smo stvorili i razvijamo priču mira, ljubavi, oaze gdje će ljudi doći, gdje će poput ovog mjesta, hvala Semiru kao velikom mentoru, kako se to radi u praksi, gdje ćemo mi svojom kreacijom, zajedništvom sa bićima koji tamo žive, a žive seoske mačke, psi, ježevi i tako dalje, uspostaviti jedan skladan odnos ljubavi, zajedništva, a za nas živjeti u skladu s prirodnim zakonima znači živjeti u ljubavi, zdravlju i blagostanju. U našem centru, osim edukacija koje su povezane sa duhovnošću, odnosno naš centar ima snažnu namjeru i to provodimo da kroz edukacije, predavanja i radionice u našem centru dođemo do onih starih zaboravljenih znanja. Svih onih znanja koje smo spominjali i slušali ovih dana, koji negdje postoje otisnuti ili u prostoru ili u nekim našim memorijskim ladicama, u eteru, gdje god već, da se sjetimo i prisjetimo toga kako se može živjeti, opet ponavljam, u priči ljubavi, zdravlja i blagostanja, ali koristeći sva ta znanja, sve te spoznaje. Tradicija je nešto isto što jako volimo. Zašto? Tradicija je po nama najsitnije sito koji prosije život i ono najvrednije od života prenosi na sljedeće generacije. I zato živjeti ponosno svoju tradiciju, svoj kraj, svoje susjedstvo, svoju umjetnost i glazbu, svoju zapisanu i nezapisanu, neprenešenu povijest je izuzetna vrijednost. I na neki način možda čak i obaveza za sve nas da to i učinimo. Sad da ne bude mužu, ja sam samo lijepa pa si me tu doveo na binu. Evo i Katarina, izvoli.
A što reći poslije tebe? Evo, prije svega lijep pozdrav svima, ja sam Katarina. Dodala bih da cijeli ovaj naš put je put povjerenja, prije svega u same sebe, u ono što naša intuicija prepoznaje. To je pokazao i naš prvi susret, jer kad sam Igora vidjela, znala sam da je to, da mi trebamo živjeti zajedno, a to su bili trenuci kad je to izgledalo nemoguće. I u mojoj životnoj situaciji i u njegovoj. Ali kroz neko vrijeme dogodilo se to. Onda smo počeli tražiti mjesto gdje bismo živjeli i to je izgledalo nemoguće pa se dogodilo. I u stvari, ono što kad kažu budite puni povjerenja u sebe, kad dođe taj trenutak, ta neka misao, ta informacija na bilo koji način, nemojmo se propitivati. Mi dobijemo informaciju, krenemo u tu akciju, a onda nam se pokazuje kako ćemo to realizirati. Pa sam znala reći kupimo kuću bez novaca, a znamo ekonomija kaže da to baš nije tako, ali... Ispričavam se, magistar ekonomije i doktor znanosti iz ekonomije. Je, da sam doktorirala na ekonomiji, na mikropoduzetništvu, ali evo to živimo u našem mjestu. U stvari, kao dijete sam imala velik otpor ka učenju u školi. Iako sam bila izvrsna, ja sam učila samo koliko je trebalo da dobijem onu ocjenu, jer sam znala da to što učim nije to što meni treba u životu. Djed mi je govorio, dijete, samo nemoj poluditi od te škole. I ja sam te riječi zapamtila jer sam negdje bila svjesna da te sve silne informacije koje dolaze iz obrazovanja, a sama radim u obrazovanju, radim kao profesorica i na fakultetu, sve ovo, znam da to nisu ona znanja koja trebaju nama da bismo živjeli onako skladno u harmoniji. I negdje sam dozirala sve to i sada sam pronašla način kako ta znanja koja trebamo prenijeti i kroz oblik školstva i ta znanja koja imamo unutar sebe spojiti i živjeti to. Tako da taj put povjerenja u same sebe, u svoju intuiciju, u to da je sve moguće, kako je i Bojana rekla i svi drugi prije nas, vjerujte u to i uvijek postoji način. To se sve događa, to je sve tu i sad bih podijelila još evo sad mali trenutak prije ove prezentacije u pauzi. Razmišljala sam što reći ovdje, ali to se ne može razmisliti, to se dogodi i onako mi je bila misao, pa dobro, imamo sve. Jedino se glazbom do sada nismo bavili jer kao mi nemamo sluha za to i tako dalje. I ja sad o tom mislim, to pomislim i idem ovdje kraj ove dvorane i čujem note, čujem glazbu i ne mogu vjerovati. Ja uđem u dvoranu i gospodin Aldo svira. I ja kažem, evo, to mi je potvrda da nema glazbe, da i to možemo, samo evo očito i sada i trenutak da i u taj svijet otvorimo i da to primijenimo evo u svom životu. Tako da uvijek smo mi ti koji prvi kažemo što hoćemo. Teško je reći što je kreacija. Da li ide kroz misao, da li ju mi samo očitamo, da li je sve zapisano, tu mi je još uvijek dvojba, ali budimo tu prisutni, čujmo što se to događa, koja informacija nam je na redu i samo plovimo time. I to se događa i to ide i nema ni prepreke ni ograničenja, samo to mi sami stvorimo. I evo, živimo život, to je negdje moj moto i evo, hvala vam. Hvala lijepo.